Od drevnih vremena doseljavanja slavenskih plemena, srednjovjekovnih dubrovačkih i bosanskih trgovačkih kolonija, velikih seoba 17. stoljeća izazvanih osmanlijskim osvajanjima, sve do migracija koje su obilježile razdoblje bivše Jugoslavije, Hrvati na prostoru današnje Republike Srbije, osobito Vojvodine, svjedoče o svojoj višestoljetnoj prisutnosti i kulturnoj raznolikosti. Kroz minula stoljeća, Šokci, Bunjevci, Hrvati u Srijemu, Banatu, Novom Sadu, Beogradu i Nišu, bogatstvom vlastite hrvatske kulture i brojnim velikanima dotaknuli su i pozitivno utjecali na povijest mnogih naroda, gradeći s njima mostove višestoljetne suradnje, predavši budućim naraštajima nalog ne samo očuvanja, već i neprestano novog življenja vlastitog identiteta, u kojemu katolička vjera i živa baština predstavljaju temelj hrvatskoga bića. Više od 360 manifestacija godišnje, 40-ak aktivnih hrvatskih udruga kulture, bogata znanstvena i umjetnička djelatnost u području kulture i društvenih znanosti, kvalitetna, atraktivna i suvremena nastava na hrvatskom jeziku, mnogobrojni programi Hrvatske zajednice za djecu i mlade, te odlučna politička artikulacija narodnosnih interesa, svjedoče o živosti Hrvata u Srbiji, hrabrosti i ustrajnosti u nerijetko zamršenim okolnostima prošlosti i sadašnjosti. U formalno-pravnom smislu, nakon gubitka statusa konstitutivnog naroda u bivšoj Jugoslaviji, Hrvati u Republici Srbiji predstavljaju relativno mladu nacionalno-manjinsku zajednicu, priznatu zakonom 2002. godine, otkada kao krovna institucija zajednicu predstavlja Hrvatsko nacionalno vijeće u Republici Srbiji, koje danas okuplja 29 vijećnika s jedinstvene liste Hrvati i dalje zajedno, skrbeći o pravima na području obrazovanja, kulture, informiranja te službene uporabe jezika i pisma. Uz vijeće o zajednici brinu i dvije profesionalne institucije, novinsko-izdavačka ustanova Hrvatska riječ te Zavod za kulturu vojvođanskih Hrvata, 3 nedavno osnovane fondacije, brojne udruge, a na političkom polju Demokratski savez Hrvata u Vojvodini. Predan rad pregaoca Hrvatske zajednice bilo bi nemoguće zamisliti bez potpore velikog broja županija, općina, gradova, institucija Republike Hrvatske, koji uz redovita sredstva Republike Srbije moralno i materijalno pomažu brojne aktivnosti Hrvatske zajednice. A zahvaljujući Vladi Republike Hrvatske, Hrvati u Srbiji odsad posjeduju prostor koji na jednom mjestu okuplja djelatnost 3 profesionalnih hrvatskih institucija, brojne sadržaje i programe, na ponos svim Hrvatima i Hrvaticama. Prostor otvoren svima kojima je do Hrvatske zajednice istinski stalo. Stoga dobrodošli u Hrvatsku zajednicu u Republici Srbiji i Hrvatski dom Maticu.